Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobro mi došli u još jednu demokraciju. Evo nas na početku smo još jednog radnog tjedna i početku smo tjedna koji smo nekako iščekivali još u proteklom tjednu. Naime, danas je Hrvatsku posjetio srpski predsjednik Vučić. Kako komentirate cijelu priču? Sigurna sam kako ste uz male ekrane prikovane od ranih jutarnjih sati, dakle od samog njegovog dolaska, kako ste preslušavali izjave i njega i naše predsjednice, kako ste očekivali daljnji tijek razgovora i evo sve u stvari što možete reći, što nam dobroga i donosi li nam dobro ovaj posjet. Na 064 530 200 telefon je otvoren, SMS-ovi također, live stream radi sve u 16, a na vama je da nam se danas pridružite i kažete evo kako vi to komentirate i kako gledate na cijelu tu priču. Telefoni su otvoreni danas do 18 sati 30 minuta, to i sami znate. Na ovu temu nismo puno progovarali, čak što više. Htjeli smo evo nekako cijelu tu priču evo malo ostaviti neka odstoj i dočekati taj dan kada će on doći kako bi upravo čuli vaše komentare. E pa danas evo imamo i izjave i njega i predsjednice, pa sigurno sam kažem kako ste to sve skupa dobro preslušali. Ja ću samo ukratko dok se evo neko od naših gledatelja ne javi na vezu, u ovome trenutku ona potpuno slobodna, pročitati samo dakle neke dijelove svega onoga što su izjavili. Ono što je, vjerujem, i vama itekako bilo nekako najvažnije zapravo upravo ovo pitanje što nam to dobro donosi i donosi li nam dobro ovaj posjet i kako ga zapravo vi doživljavate i kako gledate na cijelu tu priču. Pa kažem evo, uključite se svakako danas na do 18 sati i 30 minuta. Ja ću provjeriti u svakom slučaju telefone kako vi ne biste dugo čekali. Ne, nema trenutno nikog na našoj telefonskoj vezi u ovome trenutku, pa još jednom poziv, svi ste dobrodošli. 17 sati je prošlo, 17 i nekoliko minutica, prema tome do 18.30 imamo i to je kako puno vremena kako bismo prokomentirali ovaj današnji susret. Da, i taj posjet Vučića itekako je podijelio našu javnost i puno se govorilo u proteklim danima o tome. Jedni jesu bili za taj dolazak, drugi ne. Vidjeli ste i današnje prosvjede. Evo, želim čuti cijelu tu vašu priču, želim vaše razmišljenje. Jasno i glasno putem etera. Naravno, očekuje se pristojna komunikacija u eteru kako to već i očekujemo od nas svih samih. Naravno, ne moram ponavljati. No dobro, krenut ćemo mi redom. Telefoni su ovdje pa ćemo, ukoliko bude bilo vremena, ne želimo ostaviti vas kako bi čekali, još jednom cijelu ovu priču komentirali kroz demokraciju. Naravno, bitne su nam vaše reakcije, to i sami dobro znate. Telefon je otvoren i za koji trenutak pridružit će nam se i prvi gledatelj u našoj današnjoj demokraciji, pa kome ću poželjeti dobrodošlicu na samom početku. Slušamo vas, dobro mi došli. Lijepi pozdrav. Svako dobro. Višnjac ovdje. Sluša, Marice moja. E, draga moja, na početku ovako, ja sam i sama, kad je bio govor da će Vučić doći, bila sam za to da treba razgovarati i sad mislim tako. Ukoliko sad vidim da u stvari je Evropska unija bila potencijal toga da Kolinda, da naša predsjednica njega pozove. Dobro, zato sam da treba razgovarati, treba se za stol da vidimo tko šta misli. Koliko vidim i vidimo svi da on je sebi uzeo jako puno toga za pravo. Kao da kod njega se dolazi, ne da on ide. Ali dobro, mi znamo njih, nema veze. Neka bude i tako. Evo, sad ćemo vidjeti šta će biti. Ako riješimo jedan problem, bit će dobro. Bit će dobro. Ja se uzdam, rekla sam onda i za tog stojim, uzdam se u našu mudrost naše predsjednice i našeg premijera. Uzdam se u njihovu mudrost da će to sve izaći na dobro. A ovi naši prosvjednici koji su bili, nemam ništa protiv toga, svako ima pravo na to, a da su malo pobrkali, to jesu, nisu oni krivi, nego sama procedura ta, ali evo, moramo gledati tako, tako mora biti, jednostavno, evo, tako mora biti. A možda je i dobro da je tako bilo, možda bi nešto još se dobacilo ili tko zna šta bi netko u onom trenu da mu izleti, još završio iza rešetaka, a zašto im to treba?
Bogu hvala, nek sve prođe u redu, u miru Božjemu i neka im Bog prosvjetli pametni, znaju i misle šta će reći. Evo, to im ja želim od sveg srca našima, a on što nalupa, vidim da će ići tamo kod svojih Srba, neka ih obiđe, ima šta i obić. Pa ako može, neka im tamo pomogne, vidim da juče betoniraju, tamo pripremaju teren da im ne zapu u blato. A on je već onako u mulju, pa evo, neću onda dalje. O tome sve najbolje želim vama i našoj obitelji i cijelom hrvatskom narodu dobre volje. Hvala. Eto, lijepi pozdrav. Hvala vam lijepa još jednom na ovome javljanju. O Vučiću smo mi itekako puno govorili, a sada će nam se u svemu tome pridružiti i naš Milan. Milane, dobro mi došli. Dobro večer. Svako dobro vam želim. Ovako, vama isto. Prije svega da se zna da nisu svi sjedili u toplim foteljama i gledali ekran na televiziju. Mm-hmm. Bilo nas je oni koji smo bili na trgu Bana Jelačića. Mm-hmm. A bili su i vaši dečki s plave televizije. Poslao sam vam poruku po njima, ali go. Nismo se još vidjeli. O tom potom. Prije svega, jako nas se razočaralo to da sinoć nitko nije spominjao, u stvari se hvalilo to da je policija odobrila skup na Markovom trgu. Da bi mi danas ujutro došli i da je trg ograđen. Mm. Znači, nema pristupa. Zbog Vučića, trg Bana Jelačića je bio ispunjen s toliko policijskih kombija, ili kako smo ih nekad zvali, ovo neću to spominjati nekadašnje imena. Mm-hmm. Uglavnom, toliko je policije bilo, a sad za one snajperiste koji su bili gore po krovovima neću ni govoriti, jer eto, one su, tako da se ne vide, sakriveni bili, ali bili su, po informaciji koju sam dobio, bili su cijelu noć tamo. Znači, čega se netko boji? Prosvjed su organizirale udovice Domovinskog rata. Nitko se nije organizirao nikakvo ratno huškanje i nikakvo zlo se nije spremalo. Znači, bio je jako miran i dostojanstven protest, mm-hmm, za koji su oni trebali čuti. Zato i postoje prosvjedi, zato je demokracija. Znači, tu je veliko razočarenje od našeg ministra policije, jer je trebao procijeniti da nije bilo nikakvih ugroza, radilo se o jako mirnom skupu i jako dostojanstvenom skupu. Žao mi što nije bilo više ljudi, ali poslije sam primijetio kad sam odlazio kući da su tek grupe branitelja dolazile u velikoj pratnji policije, znači bili su zaustavljeni izvan Zagreba da ne mogu ući u Zagreb u to vrijeme. Ne služi nam to na čast. Znači, dogodilo se nešto, ako je, što najvjerojatnije je, neko izvana, možda čak i one koji su nas zaustavili pred Banja Lukom, naredio da se to nađe. Ali onda je naša predsjednica trebala biti iskrena prema nama i reći takva i takva stvar je. A ne izmišljati koje kakve teme zbog čega se oni moraju naći. Nije pozvala nikoga da iz pravosuđa vidi šta se dogodilo s onima što se javili Srbije, da znaju gdje su naši poginuli. To ih ne interesira. Misli da će Vučić to reći. Ne, gospođo predsjednice, nije Vučić taj i nije ovo bio način na koji da se razgovara sa Vučićom. Mm-hmm. Predsjednica je gledala tamo, koliko sam stigao poslije kad sam došao kući, imao sam još nekih drugih obaveza, koliko sam vidio, stala je gledala Vučića kad on govori, u najmanju ruku kao da je tamo Stepina stoji i da gleda u njega, tako se gledala i tako ga je promatrala. Znači, gospođo predsjednice, ne možete govoriti o perifernalnoj politici i da si vodim. Kad će početi Hrvatska voditi svoju politiku, a ne slušati cijeli svijet? Kad ćete se, gospođo predsjednice, pokazati da ste političarka, a ne poslušnica Europe, ako Europa to naručuje? Znači, mi smo zaduženi da peglamo put Srbiji da bi mogla ući u Europsku uniju.
ko je nama peglo put? Pitam predsjednicu, ko je nama peglo put? Prijateljska zemlja? Ne, nisu prijateljska zemlja, se još do sad pokazali i ne vidim da jesu i dan danas. Znači, ne slažem se s tim i neću previše kritika metati, ali vidim da ne ide na dobro, jer ovako se ponašati. Predsjednica izlazi među ljude. Zašto staviti blokadu za te iste ljude među koje ona inače dolazi? Prosvjed, kao što kažem, bio je jako miran i jako dostojanstven. Molitvi i pjesmi neko može zamiriti. Nije bilo nikakvih ispada. Toliko od mene, Tatjana, za ovaj puta. I žao mi je, jer kritiziram osobu za koju sam i sam glasao. Mislim, neću joj dati direktne kritike, ali ne slažem se sa potezima koje je povukla ovaj puta. Pa to je moje mišljenje. Ja vas sve skupa lijepo pozdravljam. Hvala vam lijepo, Milane. Zahvaljujem na javljanju. I evo, čuli smo još jedan komentar danas. Idemo odmah po sljedeći, a vi svi ostali možete se pridružiti. Telefon je gotovo potpuno slobodan. Tko je sada s nama? Dobar večer. Dobar vam večer. Lijepi pozdrav sa Pelješca. O, svako dobro vam želim. Dinka pri telefonu. Slušam vas, gospođo Dinka. Dinka mi sad dej. Slušajte, evo sad bi ja bi nešto pročitala. Ajde, može. Ovako. Svi Hrvati i sve Hrvatice, drage majke, drage udovice, što ste svoje mile izgubile, u hrvatski temelj ugradile. Sad veliku priliku imate, kao uvijek. Ponosne budite, nije lako, ali izdržite. Predsjednika srpskog dočekajte i ravno ga u oči gledajte. Ta će kazna dovoljna mu biti, kako li će Bože izdržati, po slobodnom Hrvatskom odati, a nedavno pokorit nas tija i Srbiju veliku želija. To bi bilo to, pozdrav svom obitelji Vinkovačkom, posebno vama. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa, gospođo Vinka, drago mi je da ste se javili i lijepi vam pozdrav šaljem i zahvaljujem još jednom. Pozdrav na Pelješac. I drago mi je evo da vrijeme provodite uz nas, uz našu demokraciju i da smo ovdje svakoga dana zajedno. E sada, teme su nekada uistinu evo upravo ovakve. Različitih smo mišljenja, pa tako i o ovoj današnjoj temi. Na 064 530 200 želim čuti vaš komentar na evo dolazak Vučića u Hrvatsku, zapravo od samog početka, od samog poziva predsjednice Kolinde, pa evo sve do ovog današnjeg dana. Bilo je tu i dosta kritika na njen račun kroz javnost, ali i odobravajućih zapravo reakcija. Svega je tu bilo. Kako vi reagirate na ovu priču i evo kako ocjenjujete danas obraćanje javnosti, kako naše predsjednice, tako i srpskog predsjednika Vučića. Što mislite? Može li cijela ova priča donijeti nešto dobro? Na 064 530 200 telefoni su otvoreni. Ono što je svakako evo nas zainteresiralo je svakako ova priča Vučića, dakle, vratio hrvatske dokumente iz Dvora na Uni koji su odneseni u Srbiju nakon Oluje 95. godine. Vučić je donio sa sobom matične knjige rođenih, umrlih i vjenčanih iz te općine sa većinskim srpskim stanovništvom u Banovini. Hrvatska od Srbije već godinama potražuje povrat kultnog blaga opljačkanog i odnesenog iz Hrvatske nakon Oluje, koje su u ljeto 95. godine oslobođeni hrvatski krajevi pod kontrolom lokalnih Srba. Vučić je također izjavio da je hrvatskim vlastima predao podatke o troje nestalih u ratu 90. u Hrvatskoj. Donijeli smo tri imena za koje znamo gdje su stradali, rekao je Vučić na zajedničkoj konferenciji za novinare s hrvatskom predsjednicom. Pojedinosti o identitetu, mjestu stradanja i nacionalnoj pripadnosti tih osoba nije naveo. Telefon je otvoren i gledatelji su već s nama, pa slušamo vas. Vi ste na redu. Dobar vam večer. Halo. Dobar dan. Slušam vas. Zovem iz Lovinca, iz Like. Svako dobro vam želim, Ante. Do danas je bila moja, ja sam bio njen fan, ona je bila moja, danas više nije. I ne treba izmještati svoj ured u Ličko-senjsku županiju. Mi je Ličani to nećemo dozvoliti. Ne želimo da više dolazi u Liku i ona više moja predsjednica nije. Pokopala je sve moje nade,
sva moje očekivanja ispala je, ja znam da je to vama teško da ste vi njen fan, ko što sam ja bio, vi tate. Pa mislim, Ante. Da, ali je stvarno me razočarala. Šta će, razočarala mu se, apsolutno slažem se s Milanom, dosta stvari tome, ali ne treba ona dolaziti iz mještac ured u Ličko-senjsku županiju. Doviđenja, živim. Ante, hvala vam na javljanju, zahvaljujem na evo iskrenosti koju ste podijelili s nama. Gdje smo mi sada u ovim trenucima? Slušam vas. Halo. Evo, ja sam završio. Niste završili, čekajte me. Halo. Čujem. E, sad se tek čujemo. Dobro mi došli. Bolje vas vidim nasmijano. Slušam vas. Evo, kako ste vi doživjeli sve ovo? Ja sam tužan danas. Zato što se ovaj Vučić tako tutorski ponaša prema nama, umjesto da ga gospođa predsjednica spusti na pravu visinu i da mu kaže ko je gazda u Hrvatskoj. Oni još uvijek misle da je ovo Kraljevina Jugoslavija. Oni još spavaju neki mitomanski san. Evo, lijepi pozdrav Vinkovačkoj dalekovidnici. Hvala vam lijepa. Evo, hvala vam puno na ovom javljanju. Sljedeći gledatelj je već ovdje, poslije ćemo malo komentirati. Slušamo vas. Halo. Halo. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobar dan i vama želim. Slušamo ovaj vas. Komentar na ovo. Ne znam čemu ljudi diraju toga Vučića. Ne vidim razloga. Pa sve je problem u našoj vladi, u našoj politici, u HDZ-u je problem. Pa ljudi, što vam je? 90. godine u Glini je bio, glavni je bio Pupovac. Pupovac je bio uz njega u Glini. I radili su protiv nas. I sad je u samom vrhu da sačuva dupe HDZ-u. Pupovac je i to sve. Pa što ljudi napadate Vučića? Pa daj, okrenite se od HDZ-a. Okrenite se poslije predsjednice. Pa vidite što nam rade. Četnike nam dovode u Hrvatsku. Gdje je Gogoški? Gdje je Klem? Gdje su šatoraši? Kad su rušili Milanovića, ni u jednoj stranci nisam, nikada bila niću biti. Mm-hmm. Ali gdje su? Gdje je? Gdje su sada? Gdje su danas bili na prosvjedima? Gdje su bili kad četnik dolazi? I kad je Pupovac u vladi da sačuva većinu u vlasti? Gdje su svi? Gdje su branitelji? Novce su dobili. Sve su dobili da šute. A kad je trebao slušati Freda Matića, čovjeka koji je u logoru bio proveo, koji je bio branitelj, svi su se digli, sa bocama plinskim su išli na policiju i na sve, da sluše SDP. Gdje su sad da sluše HDZ? Pogledajte što nam rade. Pogledajte što predsjednica radi. Kako ona moralno vertikalu glumi? Što ona glumi? Neko spajanje, pomirenje? Kako pomirenje s kim? S četnikom koji je okrenuo će se danas isto misliti i govoriti sutra o nama. Čemu? Kome prostirati tepih crveni? I izvirati njihovu himnu. Kome? O čem vi pričate? Što spominjete Vučića? Spominjite HDZ šta radi Hrvatskoj, hrvatskom narodu i braniteljima i majkama poginulih. I svima nas koliko ponižava što smo sve izgubili. Sramota, Pupovac, svi veličaju. Svi mu se klanjaju. Kome se klanjati? Ne treba se klanjati. Treba prvo slušiti ovu predsjednicu. Užasno sam revoltirana pa sam iritirana. Premijera, kradu po Agrokoru, kradu po svega. Kriminal, lopov, korupcija, kompletna. Sada još sa Vučićem nas uvlače. Dojeli su nas Pupovca, su nam dojeli u vrh vlasti. Dokle? Glem, Glogožugaj, gdje su oni sada? Što danas nisu bili spriječili, to nisu. Što ga nisu zaustavili da ne može doći u Zagreb? O čem je vi pričate? O čem je pričamo, ljudi? Dosta je više. HDZ nas krade sve ove godine od rata. Pretvorbu, sve su nam pokrali. Pogledaj šta Ramljak sad radi. I ostali svi. Uz njega. I svi su postavljeni sa ciljom da i dalje kradu. Otkud mi se javljate, gospođo? Otkuda se javljam? Mm-hmm. Iz Hrvatske. Dobro, što mi je nekako jasno. Mislim vas da ćete... Da ćete ipak biti malo konkretniji. Evo, ništa, hvala vam. Zašto bi trebala biti konkretnija? Dovoljno je da sam Hrvatica i da sam iz Hrvatske i da sam imala obiteljsku tragediju u ratu. Dovoljno je to. Jer čemu je vi nama pričao? Kako je demokraciji?
Vi u Vinkovačkoj televiziji. Samo što vam odgovara, puštate teme. Pa evo, gospođo, vas sam pustila, puno toga mi nije odgovaralo. Čudno da ste pustili ovu temu da kažete, inače, samo protiv svega zborite. Recite da svi znaju i svi znaju tko je HDZ, tko je na vlasti, zašto je da je Pupovac na vlasti. I onako se radi sa hrvatskim narodom, sa srpskim narodom, sve je onako kako Pupovac odlučuje. Samo da dupe sačuva Plenkoviću i ostalima. E, sramotno. Sad ću vas prekinuti, jednom sam vas pustila zbog evo nepristojnog ponašanja, a sad mislim stvarno u redu je da se ovdje završi. I to ne zbog toga što ste govorili o HDZ-u, nego evo zbog zaista neprimjerenog rječnika. Samo zbog toga ću, mogli ste biti i dulji. Ajde, drago mi je da ste se javili u svakom slučaju. Halo, već imamo ovdje nekog, čujem vas. Halo, dobar dan, iz Splita zovem. E, lijepi pozdrav u Split. Sve najbolje vam želim, iako od tuge i jada i žalosti, razočarenja, ne znam šta bi drugo rekla, osim još jedan put guske u magli. Hvala lijepa. Evo, hvala i vama. Na javljanju lijepi pozdrav u Split. Sljedeći gledatelj već ovdje, vi svi ostali pridružite nam se. Želim čuti vaše komentare na ovaj današnji susret. Slušam vas. Halo. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Evo, zovem iz Osijeka i htjela sam samo uputiti jedan veliki pozdrav gospođi koju ste pitali odakle, pa je rekla da iz Hrvatske. Uh-huh. Znači, potpisujem svaku riječ koju je ta gospođa rekla, svaka je čast. Uh-huh. Ne bi ja sam htjela komentirati, jer sve što je gospođa rekla sam baš mislila ja iskomentirati. Hvala lijepo, doviđenja. Evo, hvala i vama, lijepi pozdrav u Osijek. Na 064 530 200 imamo sljedećeg gledatelja. Halo, čujemo li se? Ma čujemo se. E, čujemo se, slušam vas. Ja sam opet. Uh-huh. Ne mogu da se ne javim. Zašto smo tako revoltirani? Zašto smo takvi ljudi? Zašto smo takvi ljudi? Pa daj, budimo dostojni, pristojni. Što trebamo napraviti? Meni jedino nisam rekla u javljanju da me boli to što su srpske zastave izvjesili tamo gdje će on prolaziti. To nisu smjeli napraviti. A ova gospođa i ova druga, ma daj, di je naše hrvatsko dostojanstvo? Ajmo ljudi, biti ljudi. Nemo, lako je biti zločest. Ajmo biti dobri ljudi. Ajmo malo biti dobri. Ma nema veze što je Vučić to. Nema veze tko je došao. Pa nemojte Pupovca ni usta uzeti jer nije to zavrijedio. Ja vas molim. Ajmo pogledat što će se odvijati danas i sutra. Onda raspravljajte o tome. A nemojte pljuvati po gospođi Kolindi prije reda. Ja vas molim. Ako mislite da ćete vi bolje, odite umjesto nje. Pa ću vas ja pitat kad vam Europska zajednica naredi, vi morate tog i tog primiti, ajde vi nemojte. Ma nemojte tako, nemojmo. Svi smo nekog izgubili, svi smo gubitnici bili u ovom ratu. HDZ nije pokrao nikoga, samo pojedinci. I to ne možete reći. I nemojte pljuvat po HDZ-u, jer vas je on izvukao ovog rata. I šutite, ja vas molim, ako ne znate šta ćete reći. Lijepi pozdrav. Hvala vam lijepa, Marice. Pozdrav još jednom. 064 530 200. Telefonska veza nam je otvorena. Da, ovo je izazvalo veliku buru emociju u svima nama na ovaj ili onaj način. Ja bih htjela da to danas podijelite s nama. Bez obzira koliko nam evo, bilo teško, ali moramo uistinu paziti što govorimo i na koji način govorimo. Dakle, molim vas samo bez vrijeđanja. Sve dalje znate. Tko je sad s nama? Halo, čujemo li se? Halo? Halo? Čujemo se. Tko je s nama? Dobro večer. Poštovanje, Tatjana. E, slušam vas. Evo, ja upravo morao sam prvo dnevnik hrvatske televizije. Ja to gledam na dnevnik hrvatske televizije. Na hrvatskoj televiziji. I sad sam se uključio kod vas u program. Dobro. I ja podržavam predsjednicu, to je ona rekla, mora se znat da ona nosi i gaće i suknju. I ona je to dobro rekla, ona nosi nekada gaće, nekad suknju, a nekad oboje. I ja je podržavam javno. Ona je lider, hrvatski lider.
i liderka. Ja je podržavam što je ona rekla sada na hrvatskoj televiziji. Ja je podržavam. Dobro. Otkud mi se javljate, nisam čula odmah na početku. Ja kao Hrvat zovem iz svemira, a mi Hrvati mi živimo i na svemir. A mi smo Hrvati i dalje. Nema gdje nas nema. Hvala vam lijepa, zahvaljujem na ovom vašem javljanju. Sljedeći gledatelj već ovdje. Slušam vas. Halo. Čujemo se. Dobro večer. Dobro vam večer, dobrodošli u demokraciju, slušam vas. Marija iz Požege. Požega. Marija, svako dobro vam želim i evo slušam kako vi komentirate ovu današnju priču. Jasno i kratko, samo jedno, bravo Miro, bravo, bravo, mislim na Miru Bulja. Nažalost što nemamo više tako hrabrih ljudi u našem dragom saboru. Laku noć. Laka noć i vama, imamo mi još do 18 sati i 30 minuta vremena, moramo biti zajedno. Sljedeći gledatelj je tu, slušam vas. Halo, Osijek. Evo, iz Požege smo u Osijeku, slušam vas. Evo ovako, što se tiče ovoga posjeta Vučića Hrvatskoj, on se s nama igra kao s malim djetetom. Ja sam ga jučer slušao u 5 sati, kada mu je novinarka postavila pitanje ratne štete, on je odgovorio kako ratna šteta, pa oni su dužni nama, a ne mi njima. Dakle, nezamislivo je i nedopustivo da Hrvatska koja je pretrpjela takvu ogromnu ratnu štetu prije 25 godina ni do danas nije specificirala svoj odštetni zahtjev i dostavila ga Srbiji i nije utužila tu ratnu štetu. Prema tome, dakle, zato nije kriv Vučić, nego je kriv je naši predsjednici vlada, Mesić koji je 10 godina bio predsjednik vlade, ništa poduzeo nije, Sanader 7-8 godina ništa poduzeo nije, Josipović 5 godina ništa poduzeo nije. Dakle, naša vlada, naši predsjednici i naši ministri nisu zaslužili ni koricu kruha, ni sole da dobiju, jer ništa nisu poduzeli da zaštite hrvatske nacionalne interese. Sada je tu poziciju preuzela predsjednica, ali on taj posjet nije pripremljen i od njega neće biti ništa, jer ovakav posjet i na ovakav način doista nema smisla i sam Vučić ima pravo da se s nama izruguje i nabija nam rogove na čelo. Hvala vam lijepa. Evo, drago mi da ste se javili i vi danas. Nismo se već čuli neko vrijeme. Tko je sada s nama u programu? Ovdje je Milan, gospođo Tatjana. Milane, slušamo vas, dobro mi došli. Noćas kad prespavamo, onda će sve biti drugačije. Mišljenja naša će biti sva drugačija. Sad, ovako dok je sve friško, onda teramo mak na konac, što nije dobro. Kako ćemo riješiti probleme, koliko god mi njih ne voli ili ne znam ja šta, ako nećemo pričati. Ako nećete pričati u životu, nikada nećete ništa riješiti ako nećete surađivati. Kad je Njemačka ratovala sa Francuskom, morala je sa Francuskom pričati, morala je dobre odnose napraviti i danas imaju prosperitetni život i Francuzi i Njemci, sve to je tako bilo u prošlosti, tako će to biti sada i tako će to biti sad nama. A o nama ovisi
kako ćemo mi to riješiti i na koji način. A udarac sada po gospodinu Plenkoviću i po predsjednici, pa to je sramota. A do juče su se, do sinoć su se neki kleli za nju, a sad joj udaraju, udaraju. Znači, mišljenja su toliko kratka i toliko krška da je to krhka, toliko da je to nevjerovatno od nekih ljudi. Pa budite konstantni, ako neko pogrešku napravi, napravio je, a drugi puta možda neće. Pričekajte kakve će biti dalje reakcije i kako će se stvari odvijati. To je moje mišljenje, gospođo Tatjana. Hvala vam lijepa. Milane, hvala i vama. Bog. Zahvaljujem. Zahvaljujem što ste se i vi danas pridružili. 064-530-200, imamo li koga sad na našoj vezi? Čujemo li se? Halo. Halo. Dobro večer. Dobran večer. Tko je s nama? Ivo je. Evo, zovem prvi put. Ivo, dobro mi došli. Pa, ja bih rekao da Vučić laže ako kaže da ne zna gdje su naši nestali. Mm-hmm. Oni su to vozili na Kosovo i tamo su ih zakopavali i to je trebalo svijetu prikazati kao kao žrtve Albanaca. A ovi naši iz Korduna i Banije, oni su počeli seliti prije Oluje i oni su trebali biti svi naseljeni na Kosovo mjesto Šiptara. E, a ovi papiri što je ovaj donio danas iz dvora, ja sam 95. bio na dvoru i znam cijeli slučaj šta se događalo tamo. Tamo su njihovi tenkovi bježali od nas, od sela Zrinj pa do dvora. To je jedno 10 km ima. Oni su gazili i konje, i ljude, i goveda, i traktore, zaprežna kola. Mi smo se odbili onda za Zrinjsku goru. A kad smo se vraćali, sve je bilo pogurano. Ljudi su odveženi ne znam kuda, a konji i kola i traktori, to je sve bilo tamo od Zrinja prema dvoru. Nagurano na neku ivadu. E, ja bih vas zamolio da uzmete moj broj i da ga date Kreši kartelu da me ne zove. Ima važne stvari za njega. Evo, upisala sam vaš ovdje broj. Hvala vam lijepo što ste se javili. Zahvaljujem evo na ovom prvom vašem javljanju. Da, ova priča danas zaista je evo, u svima od nas izazvala poneku reakciju na ovaj ili onaj način. Ono što smo mogli čuti do sada je, su prilično negativne reakcije svih vas. Želimo nastaviti dalje. Moramo vas čuti. Moramo čuti jer evo, dvojili smo uistinu kroz nekoliko dana, puno se toga govorilo u medijima, je li treba Hrvatskoj taj posjet Vučiću u ovo vrijeme i baš sada, jeste li požurilo s tim. Na koji način evo cijelu ovu priču vi komentirate, ajmo nećemo duljiti, gledatelji nas čekaju. Halo? Halo? Se čujemo. E, sad se čujemo, dobran večer. Evo, faljen Isus i Marija. Uvijek faljen. Ja bih htio reći tri stvari. Slušam. Prvo, hrvatski narod nije glup. I ne može niko prevariti hrvatski narod bez obzira koliko se trudio. Uh-huh. Drugo što bih htio reći, to je da su stvari prave gazde. Oni su pozvali nestašnu dječicu. Pa su rekli, čuj, budete dobili politici. Ako ne budete se vi to brzo dogovorili, to sve što treba. Mm-hmm. A treći dečec u toj priči je ostao zatečen, on nije uključen u tu kombinaciju. I sad kad vi pogledate, hrvatski narod, to je pametan narod, bez obzira koliko to možda sad izgleda smiješno, on će preživiti i ovo i gorije i još gorije i još gorije od ovoga najgorijega. I ne može se dogoditi da narod u svojoj memoriji izgubi pojam, odnosno izgubi vjeru u sebe.
I to sad, ovo je sad očigledno. Dečeci i curice su dobili zadatak, oni su ga obavili. Ovaj treći što je ostao po strani, on je malo zatečen, ali on će doći k sebi. Ima vremena, nije to tako dugo čekanja. A što se tiče čiste posjete toga Vučića, odnosno... Mm-hmm. Bez obzira, mi ćemo biti grenceri, uvijek ćemo imati tu granicu. I neće ni oni odseliti, nećemo ni mi odseliti. To će vrijeme pokazati. Mm. Ovdje se dogodila laž na laž. I ništa drugo nego jedne ogromne laži. Ja se samo pitam, pa do kad će taj narod imati tako dobar želudac da ovo sve guta? Ne znate šta je gori od goriga. Neću druge ljude opterećivati i zamarati. Uglavnom, prave gazde su pokazale kako se to dela. Što bi rekao, neću reći naš ili moj gradonačelnik Bandić. Tako se to dela. Evo, hvala Isus i Marija. Opasnice, hvala vam najljepša na javljanju i pozdrav u Zagreb. Sljedeći gledatelj je s nama, dobro ste ovo rekli, do kad ćemo imati tako dobar želudac? 064-530-200, slušam vas. Dobro večer. Dobro vam večer. Poštovanje, Tatjana iz Osijeka zovem. Pozdrav u Osijek. Pozdrav svima koji su još u formi nakon ovog svega, ali ne, ja bih ovako rekao. Ne treba se ljutiti na predsjednicu iz jednog razloga. Niti je ona jadna taj sastanak htjela, niti je gospodin Vučić stio, niti mu se baš dolazi u Hrvatskoj. Uh-huh. Međutim, to je sve došlo iz veleposlanstva SAD-a i tako se to mora odigrat. Ima jedna gora stvar, gospođo Tatjana, molim vas kad stignete, pogledajte stranicu teleteksta 207. Ekonomsko stanje, gdje novi veleposlanik koji je ovo sve zamijesio, zabranjuje Hrvatskoj državi da proda Rusima INA-u. Jel možete to vjerovati? Jel se tako njima ne sviđa? Doslovce to izjavio čovjek. Ne možete prodati njima. Eto, šta da sad više komentiramo mi. Mogu se ljudi patiti, mogu se ljudi izgubili. Tako vam je to. Nije predsjednica kriva. Tako vam je to u politici. Ona to mora. Žao mi je svih ovih ljudi iz vinkovačke obitelji što se to tako teško primaju k srcu, ali to vam je, gospođo, istina. Tako vam je to. Pozdrav veliki gospodinu u Ličko-senjsku županiju, što se tiče nas i u Osječko-baranjsku isto ne mora. Pozdrav gospođi iz Hrvatske, bilo gdje, odakle je, gospođi iz Osijeka. I tako. Ugodno večer. Hvala vam lijepa na javljanju i naravno zahvaljujem na vašem komentaru. Sljedeći gledatelj je tu. Slušam vas. Halo. Dobro večer, Puležan ovdje. O, dobro vam večer, dobro mi došli. Vama, vinkovačke obitelji, braniteljima i stradalnicima Domovinskog rata. Hvala vam i svim vašim gledateljima želim također dobro večer. Slažem vas. Glede ovih vaših pitanja, mene Vučićev narativ uopće nije iznenadio. Mislim da je on, kao i niz srpskih političara, izvrstan diplomat. Mm-hmm. Svoju zadaću odradio vrlo dobro. Naša Kolinda mu je parirala, što je svakako prvi puta da netko od predstavnika naše vlasti dade konkretan stav oprečan srbijanskom gledištu na ratna događanja. Lukavost Vučića mislim da se očituje u mnogim odgovorima. Posebno bih istaknuo lukavo smišljen poklon, da je sa sobom donio matične knjige Dvora na Uni, ali ne i dokumente iz Vukovara, Saovčara i slično. Mm-hmm. Srbijancima je, po mom mišljenju, imanentno iz iluzija i mitova stvarati politiku koju njihov neobavješteni puk pije, a intelektualci podupiru. Pa nije čudo što se njihovo poimanje rata razlikuje od našega. Potrebno je njihovo otrežnjenje. Mislim da većina nikad neće prihvatiti istinu. To mi liči na 1991. godinu kad je vagon sa oružjem teritorijalne obrane Hrvatske tobože pokraden u Kninu i sve je odmah zataškano jer je oružje planski podijeljeno srpskom stanovništvu. Zbog Vučićevog dolaska bilo je manjih demonstracija koje su opravdane. Ipak mislim da su naše vlasti, HDZ i SDP-a, odgovorne što nisu procesuirani ratni zločinci, što nisu pred 20 godina pokrenuli tražbinu preko Međunarodnog suda za otkrivanjem lokacija naših pokopanih stradalnika, ali i lokacija minskih polja i tako dalje. Dakle, naše su službe značajno zatajile, a i naše vlasti što te službe nisu iskoristile na pravi način. Na kraju bih rekao da je dobro što se susret odigrao, jer on je potvrda realnih okolnosti, da će Srbi nama davati informacije na kapaljku, a za uzvrat tražiti velike povlastice i benefite koje trebaju u budućnosti za ulaz u Europu. Hvala i još jednom laku noć.
Hvala i vama na komentaru i javljanju. Naravno, sljedeći gledatelj ovdje na 064-530-200 nije gužo ovim trenucima, prema tome možete nam se pridružiti. Zapravo potpuno je slobodna jedna veza, pa prema tome izvolite. Gledatelj će nam se pridružiti za koji trenutak i naravno nastavit ćemo slušati komentare na ovaj susret koji se dogodio. Slušamo vas, dobro mi došli. Dobro večer. Lijepi pozdrav, tko je s nama? Zovem iz Ivankova. E, pozdrav Ivankova, slušamo. Željko Šimić ovdje. Evo, ako govorimo, ono što gospodin Bandić kaže, da nema ustaša u Zagrebu. Zašto nema ustaša u Zagrebu? I ima ih i ravi. Željko, ajmo se malo preispitati na 064-530-200. Pozdrav u Ivankovo bez obzira. A sljedeći gledatelj je već ovdje na 064-530-200. Tko je s nama? Pričekat ćemo koji trenutak. Evo, naravno, to tako mora biti. Pa, halo, čujemo se. Halo? Halo, dobran večer. Halo? Halo, čujemo se. Tatjana. Molim, tu sam. Dobro mi došli. Halo, u programu ste. Evo, ja sam vaš i to mišljenik. Slušam vas. Vi podržavate predsjednicu, ja je podržavam, ne samo predsjednicu. Mm. I Plenkovića. Mm-hmm. Mene ne zanima šta Vučić misli. On je se izjasnio predsjednici šta on misli. I onda meni je dovoljno da ona zna. A ja ništa ne moram znati. Mm-hmm. Evo, što se mene tiče... Toliko. To je tako. Ajde, hvala vam puno. Zahvaljujem na javljanju. Idemo mi odmah sljedećem gledatelju na 064-530-200. I na svu muku čovjek se nekad mora nasmijati. Slušam vas. Halo. Halo, dobro večer. Dobro vam večer, dobro mi došli. Zovem iz Bjelovara. Pozdrav u Bjelovar, slušamo vas. Gledajte, ja sam bio... Dragovoljac Domovinskog rata. Mm-hmm. Svašta sam prošao i vidio. I dan dana sam nezaposlena osoba. Sa dvoje djece. Mm-hmm. Žena isto i mi se mučimo. Žena je na birovu, nema posla. Ja sam se izvukao iz birova jer sam poslao ne znam koliko tih zamolba za posao. Mm-hmm. Ljudi, ajde već jedan put stanemo i pogledajmo šta je realno za Hrvatsku. Ko je Vučić i šta je on? On je dan po došao danas u Hrvatsku. On je niko i ništa. Mi se moramo okrenuti našem narodu. Narod da radi, da živi, da može školovati svoju djecu, svoju familiju. Ljudi, pa dosta je te politike. Idemo se primiti posla. Ja mislim da je bilo dosta toga. 25 godina jednu te istu priču. Prošle su ta vremena, ljudi. Idemo napred u budućnost. Idemo živjeti, graditi i raditi. Za boljitak naše djece. Dosta je toga. Ja mislim da je to najbolja poruka za naš narod. Hrvatski narod uvijek se je znao izvući i uvijek će se izvući. Idemo okrenuti, promijeniti nešto. Treba u Saboru nešto okrenuti. Dosta je bilo to izvlačenje nekog izgovana, ljudima raditi. Bjelovar moj. Znam kako čovjek kad je u takvom stanju u kakvom smo pojedini danas, onda svašta se izgovori, ali zaista moramo paziti. Televizija je ovo, ovo je javni prostor, mediji su ovo. Prema tome zaista moramo paziti kakva nam je retorika. Sljedeći gledatelj je s nama na 064-530-200. Slušam vas. Halo. Halo. Tko je s nama? Iz Osijeka zovem. Pozdrav u Osijek danas. Ja bi samo da Vučić povede Kolindu sa sobom. Nam više ne treba i doviđenja. Evo danas neka silna razočarenja, uistinu. 064-530-200, telefon na sljedeći otvoren. Još jednom lijepi pozdrav u Osijeka. Tko je sada s nama i moramo čuti reakciju. I
Ne znamo otkud nam dolazi poziv, ali saznaćemo za koji trenutak vrlo brzo. Slušam vas. Halo. Halo, dobro večer. Dobran večer, dobrodošli. E, Vandić, ovdje je Širokog Polja. Slušam. E, ovako komentiram. Mislim, sramotan potez naše predsjednice, mojih 8 glasova više nikada neće dobiti ona, niti HDZ. A oni što su stojali u redu na čelu sa Pupovcem, Papovcem ili kako se zove, zašto ti ljudi nisu dočekali Vukovarce kad su dolazili u Zagreb i su ih hapsili tamo? Sram ih bilo sve. I cijelu Hrvatsku državu koja ovo podnosi. Eto, pozdrav iz Širokog Polja i Bogom. Evo još jedan komentar, ovog puta iz Širokog Polja. Hvala vam lijepo na javljanju. Sljedeći naš gledatelj je ovdje. Dobran večer, dobrodošli. Dobro večer. Tko je s nama? Zovem iz Vinkovaca. Iz Vinkovaca je poziv, slušam vas. Mogu jednu kritiku malu da uputim medijima i vama, Tatjana? No, uputite, naravno. Zašto dajete prostora uopće ovom događaju? Zašto dajete da se provlači takve stvari? I obaveštena služba i televizije i sve ostalo. Pa da bare možete komentirati. Zbog čeg dajete? Gledajte, to je događaj. To je događaj. Ne možemo baš pred tim, pa ne možemo baš pred tim sada zatvoriti oči i praviti se kao da se ništa nije dogodilo. Pa evo, barem vi iz Vinkovaca biste trebali znati da mi ovdje nikad ne zatvaramo oči, pa nećemo niti ovoga puta. Jeste mi tu? Jesam, tu sam, ali znate točno što vam pričam. Ma znam. Ma znam, jasno je to meni, jasno je to meni, ali ovdje imamo prostor pa ćemo progovoriti o tome. Daleko. Vjerujte, odmah bih potpisala o nekim drugim stvarima da ovdje razgovaramo sa svima. Malo okreniti stvari da ta uopće srpska politika, ta retorika koju nam provode, da mi stalno njih uzimamo u usta, to njima paše. Svačate? A i vaši gledatelji, to ja mislim, ja vidim da oni ne shvaćaju to. Laku noć. Laka noć i vama. Pozdrav mojim Vinkovcima. Zato smo ovdje, zato postojimo. Pa najbolje, nije mi palo na pamet zapravo šutjeti o ovome. Htjela sam čuti vašu reakciju, naravno. Evo, od jutra čekamo neki pred televizorima, neki su bili na prosvjedima, kako ko, ali evo, ovo je događaj koji se dogodio, o kome se govori već dugo. I sada želim čuti, kada se konačno dogodio, želim čuti vaš komentar. Što smo očekivali od tog susreta? Mislite li da to ide na nešto dobro ili smo razočarani? Sljedeći gledatelj je već ovdje. Neke svoje monologe ću ja ostaviti se na neki drugi put. Dobro večer. Dobran večer. Tko je s nama? Halo, tu ste mi. Poštovanje, pozdrav iz Vukovara. Lijepi pozdrav u Vukovar. Evo ovako, gospođo Tatjana. Kogod staje na stranu predsjednice, ja ipak je ne podržavam. Jedan gospodin je rekao malo prije, nije ona to htjela. Radi toga nam je i Hrvatska u ovakvom stanju. Jer svi šutimo i gutamo i povodimo se za drugima, dok nas gaze. Vidite, i 26 godina je prošlo, a mi nemamo odgovora. To je žalosno. Mm-hmm. Pozdrav od mlade Vukovarke. Za dom spremni. Lijepi pozdrav u Vukovar. Evo, drago mi je čuti i glas mlade osobe. 064 530 200. Slušam vas. Halo. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Južna Hrvatska, Ivan iz Splita. Ivane, svako dobro. Dobro mi došli. Ja niti sam tužan, niti sam veseo. Ja vas pozdravljam. Ja sam s jednim prijateljem, godinama nisam razgovara, a ništa nismo imali sporno. Uh-huh. I jedan put sreli se na ulici, kako si, nemamo vremena i naćemo se drugi put. I našli smo se, raspravili se, ok. Imam moj stav vezano za vaše pitanje. Biću decidiran. Slušam. Mi smo ratni pobjednici. Srbija je poražena. To mora svima biti jasno.
krv se je lila do koljena, ni jedna hrvatska žrtva nije uzaludna. To je moj stav. Mi kad bi ovo pitanje stavili na prije današnjeg dana, na jedan, ajmo reći, neki referendum, ja mislim da bi cijela Hrvatska, ajmo reći pola, ajde ne bude pola. Pa da vidimo, idemo mi krenuti na razgovore, ali idemo redom. Prvo, jeste li bili agresori, priznaj, mi ćemo oprostiti. Drugo, ratnu odštetu do kune platiti. Treće, da jedan hrvatski bojovnik, civil, dijete, starac, starica, na stol moraju doći kosti ako su mrtvi, ako su živi, moraš i di su. Poslije drugog svjetskog rata u Hrvatskoj je izbušeno na tisuće tunela, ko su to kopali? Kopali su zarobljenici, Hrvati, koje oni krvni Tito uhvatio, razumijete, nisu oni nestali, oni su jednostavno kasnije ubijeni, on njemu kopa tunel, nije ga se vidjelo, čulo. Strah je mene da nisu naši bojovnici živi i da oni nisu negdje u ropstvu. Toga je mene žao. Ponekad čovjek kada volio bi da sam mrtav nego da sam živ. Dalje, sve sporna pitanja idemo na stol. Evo, čujem sada vijesti, navodno, ni jedna ni druga strana nije zadovoljna. Ali mi moramo krenuti. Kako ćemo mi doći do naših mrtvi? Ja sam dragovoljac Domovinskog rata. Bio sam u ratu 1574 dana. Moja dva prijatelja su nestala. Idemo mi krenuti. Njima se ne treba uprostiti, nego jednostavno njih treba na zid jedan put, oni razmišljaju normalno, ne da cijeli život živimo nekim lažima. A ja vam garantiram da od 1650 koliko još, da ima pola ljudi živi još. Pa nisu valjda toliko divlji bili da su zarobljenika ubijali. Nisu bili nenaoružani. A nisu bili jednostavno nenaoružani. Ja sam ostavio četvero djece i ženu, išao sam na ratište. Ja ne mogu zaspati, ima dva dana. I šta vi mislite kako ja žive? Nikako. Ma jedan put idemo im pokazati da smo mi pošteni i da vidimo, svi ratovi se vode na hrvatskom teritoriju. Najviše je Hrvatska bila gubitnik. A ljudi moji, jedan put, i neka je ona razgovarala, i kapa je on dolje, a da vidimo di smo. Znači, trebamo ova četiri pitanja riješiti, izvoli Srbijo. E, da. Treba pitanja ta riješiti do tada. Tko zna koliko će još vode poteći. Ajmo mi na reklame, kratak predah, ostanite tu s nama, brzo se vraćamo. Posjetite novo otvoreni salon namještaja Interijeri Salopek. Najveći izbor kuhinja, stolova, stolica, spavaćih i dječjih soba, dnevnih boravaka kao i ostalog namještaja za opremanje vašeg doma po najpovoljnijim cijenama. (0) 064 530 200, broj našeg telefona otvoren, vezan, nije opterećena, prema tome možete nam se javiti. Ono što danas želimo čuti je komentar na posjet Vučića Hrvatskoj. Što smo sve očekivali od toga, ne znam, ali zna naša gledateljica. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, gospođa Tatjana. Lijep pozdrav, jesam u eteru. Jeste u eteru, ste, mi slušamo vas, dobro mi došli. Lijep pozdrav iz Bjelovara. Hvala vam lijepa, slušam Bjelovar. Gospođo Tatjana, ja sam danas, koliko sam uspjela to pratiti, gledat sve, nimalo mi se ne sviđa, nimalo mi se, ja sam optimista, više puta onako reagira, možda kak i ne treba, ali ovo danas, ove izjave od naših susjeda, mislim, to stvarno ničemu ne vodi. Mi smo kulturan narod, mi gledamo sve da to nekako lijepo riješimo na kulturan, fin način, ali očito izgleda naši susjedi taj jezik ne poznaju, ne razumiju. Meni se čini da bi trebalo isto kako oni, tako i mi, mada mi to sebi, oprostite, ne možemo dozvoliti jer nismo takvi. Ali ovo što je viđeno, i sa tim dokumentima koje je doneso, reći ću gospodin Vučić, nije doneso ono što treba, doneso ono što, dobro, treba i to, ali biti je Vukovar, biti je Ovčara, biti je sva ona
sela, gradovi koji, mislim, su strašno stradali. Prvo to izvinjenje samo od njega, jer smo te snimke vidjeli i uopće mi se to ne sviđa. Očito da ona poslovica stara, vuk dlaku mijenja, ali čud nikad. Mm-hmm. Očito da je to to. I mi ako ćemo htjeti napred, ako ćemo htjeti nešto, morat će se politika mijenjati s mog stajališta ovog skromnog. Mm-hmm. Lijep pozdrav našim braniteljima. Još nešto, žao mi je onog prosvjeda da oni ne mogu na Trg Svetog Marka, nego moraju gdje? Na Trgu Bana Jelačića. Sramota. Mm-hmm. Ovo je stvarna sramota. Strašno sam razočarana. Lijep pozdrav vama. Bez obzira na sve, šutjet ne smijemo. Mm-hmm. Kulturni ćemo biti dalje, bar se nadam koliko možemo biti kulturni, ali to nisu zaslužili. Mm-hmm. To nisu zaslužili. Jer je ova zemlja previše natopljena krvlju, previše platila, previše. I da nam se neko smije u lice i da neko tako se ponaša, bez imalo sućuti, bez imalo, ne znam, umjesto da se do crne zemlje poklone. Oprostite, molim vas, laku noć. Hvala. Svima lijep pozdrav cijeloj Vinkovačkoj, cijelom hrvatskom narodu koji je dobronamjeran, dobronamjeran. Hvala lijepo i laku noć. Hvala i vama na javljanju, komentaru. Zahvaljujem vam se. Gledatelji već ovdje na našem telefonu, slušamo vas. Halo. Halo, dobro. Lijepi vam pozdrav u okolicu Karlovca šaljem. Dobro mi došli. Pozdrav vama, gospođo Tatjana. Pa gledajte, nekom se sviđa, nekom se sviđa dolazak Vučića u Zagreb. To je politika. Znate, ne moram biti svjestan da je to politika. Mm-hmm. Koja se nama može i da nam sviđa. Međutim, ono što je bitno, kako ćemo se mi postaviti naš vrh odnosno gospodina Vučića, evo reći gospodina, makar možda tako baš nije 100%, ali mislim da bi trebalo postaviti da imamo neka pitanja i ne odstupiti centimetra. Znate, vidite, oni su pripremili ovaj dolazak, ovaj poziv u trenutku su primjeni kada su navalili, sjetimo se od izbe u Washingtonu, sjetimo se izjave ministra obrane Vulina, koji nije običan čovjek, dakle on je ipak predsjednik te vlasti, te vlade. To su izjave koje ne doprinose nikakvim dobrim odnosima i u takvim okolnostima, dakle, dolazi Vučić koji čiju pošto znanem. Čovjek može svoje i promijeniti svoje stavove kroz godine i razmišljanja ako je čovjek. Međutim, ja se bojim da je to ipak znati da bizantski sklop. Pa tu je važno mitomanija. Mi ćemo dalje slušati mitove o Jasenovcu, makar se relevantne činjenice drugačije povijeste. Oni se tim mitovima hrane se prenaviti dalje. Mitove, a to je jako važno, znate, mitove u Jadovnom, od tih žrtava koji ne postoje u toj špili nema žrtava, to je dokazano, to da se boje javno reći naše vlasti. Znači, oni će dalje imati svoje mitove, oni će dalje, vidjet ćete kad će biti Oluje, što će ono govoriti. Stvaraju nove mitove u vezi naše Oluje, koja je bila čista kao suza, pobjednička. Mi, gospođo Tatjana, dugo se nećemo osloboditi tih stvari. A to su vrlo važne pitanja. Znate, nije to nešto nevažno. I ja sam mislio da će razvijem demokracije se ipak neke stvari postaviti u svoje mjesto. Mi moramo ići svojim putem, postaviti se državnički prema svim pitanjima. I njima jasno reći i poručiti. I ja bih čakao da sam imao nešto prijetnice rekao, vaš gospodin Vulin, dugo već govori, što ne donosi dobrosusjedskim odnosima, još jedan put nekad nešto rekne. Dakle, taj tu primatom bit će proglašen predstavljenog rata u našoj Hrvatskoj. Zašto? Zato i dugo trpimo njegove niske udarce koji stvaraju tenzije i koji zapravo obožavaju naš narod. Mi smo ponosni narod, mi smo ponosni pobjednici. Ako su pobjednici, mi ne želimo s time se prijatno nekako, ne znam, osvete i dalje, ali želimo stvari stvari jedno čisto. Znate? I to mora biti naša politika. Nije pitanje što je došlo, nije došlo, trebalo se, trebalo doći. Nego naš stav prema otvorenim pitanjima koje postoje. S time da Vučić ima vjerojatno podršku Rusije, ima podršku ko zna još koga, znate, oni dolaze ovdje, on se očito ne misli kao da je on šef ove čitave regije, znate.
u što smatra ispade Hrvatska, oni se ne mogu osloboditi da više nema Jugoslavije. Jugoslavija je bila biti velika Srbija. Znači, to je taj problem što oni zaboravljaju, pa i crkva nije ovo ispa. Ne mogu reći, vi je Hrvatska, oni govori crkva u Dalmaciji, ne znam kako oni. Očito, dakle, oni dalje ne odustaju od svojih planova. I kad se god smije prihvatiti, treba biti toga svjesna. Ne prihvatiti sve, zelo pogotovo, oni su vrlo lukavi, vrlo prefrigani, rekli bismo, to je taj mentalni sklop koji naš nije. Mi smo ipak drugčije nekako sagrađeni u duhu, rekao bi neko. To ne znači da ne želimo razgovarati i pregovarati, ali imamo jedan čvrsti državnički stav. Ako je lijepo to je čekom televiziji, jedan put, to sam čuo od vas, neko rekao od gledatelja, imamo domovinu, nemamo države. Moramo imati državu, znači da stupati državu, nečki prema Srbiji. I u redu, oni imaju svoje stavi svoje. I točka. Ali ako se ne približimo stavima, ima još godina, ima još će voda teći, pa ćemo ići polako naprijed. Ali ne smo dozvoliti puzati pred nekim. A čak i pred tim mitomanima koje nam ove sve nešto serviraju, koji će vam i Domovinski rat proglasiti, već proglašavaju građanskim i koji hoće sve izokrenuti na svoj mlin. I ne može. Znači, tu treba biti ustavi, uspravni i čvrsti. Pozdrav vlada, braniteljima, svim dobrovoljnima, svim onima koji vole našu lijepu zemlju i naprijed za krst, čast i slobodu zlatnu. Svako dobro vam želim. Pozdrav. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem na današnjem komentaru. Svako dobro. Sljedeći gledatelj ovdje na 064-530-200 i sljedeći komentar o posjetu Vučića Hrvatskoj. Slušam vas. Halo, čujemo li se? Dobro večer. Dobro vam večer, dobro mi došli. Tko je s nama? Marijan je s vama. Marijane, slušamo vas pozorno. Pa, evo ovako. Prvo bih zahvalio predsjednici što je nazvala svoje izborno tijelo marginalcima. Jel' tako? Koliko sam čuo u nekoj tam izjavi. Zatim, šta će Hrvatska dobiti od posjeta Vučića? Pa već je dobila nekoliko kila papira da se vidi koliko tih Srba je bilo tamo u Vojniću ili šta ja znam na tim okupiranim područjima. Mislim da za Hrvatsku, šta ja znam, možda jedna informacija, jer malo sam uzbuđen, ali mislim da, šta ja znam, to je taka teška situacija kad god neš komentiram da me toliko boli da je to za nevjerovat. Ali mislim, toliko je tih dokumenata, Vukovar, pa po cijeloj Hrvatskoj recimo, ništa se to neće dogoditi, toliko je se naviko taj dolazak, a bit će po onoj staroj poslovici, tresla se brda i rodio se miš. Dakle, za Hrvatsku ništa, jedino evo za Srbiju, će to biti jedan pozitivan korak da se vidi da je se ona malo kao kultivirala ili šta ja znam. Međutim, srpska je politika uvijek bila dvolična. To je se već pokazalo u više navrata. Stalno počinjemo, već pregovaramo sa njima 20 godina. Sad ćemo novi početak. Pa mi ćemo sa njima imati novi početak još 100 godina dok ne napravimo novu Jugoslaviju ponovo. Da. Mislim, žao mi sam predsjedničini riječi što je prosvjed i protivnike tog Vučićevog dolaska danas nazvala marginalcima. Predsjednica, ja ne znam, je li ona svjesna da je to njezno izborno tijelo HDZ-a koji se danas ne može prepoznati i vidjeti od Miće Pupovca, našeg Srbina, jel tako? I ne znam, mislim da to politika koju vrh vodi pod pritiscima ovakim, nakim, to nije dobro. Ja mislim da je dr. Tuđman bio pod još većim pritiscima i on je znao pričati s tim, bez obzira što sad ta Evropska unija to diktira, ne znam ja, Amerikanci, to je sve tak, jednostavno nas opet melju, pretvaraju nas u neku ne više jugoslavensku masu, evropsku, tako da će
sve vlade gledajući do sad od 2000. godine jednostavno će Hrvatsku uništiti ekonomski i nacionalno. To se već pokazalo. No, međutim, mogu bez se sad pričat. Država kada je sam promijenila, kao da je promijenila samo ime država. Vlastodržci su ostali isti. Ovi dok su se neki borili, dok su branitelji se borili, ovi su samo promijenili dresove i danas opet imamo jednu Jugoslaviju koja se zove Hrvatska. Hvala vam lijepo na javljanju. Idemo mi odmah sljedećem gledatelju. Vas pozdravljam još jednom. A tko je sad s nama na vezi? Slušam vas. Halo. Dobro večer, Tanja, Jadranka ovdje. Jadranka, slušamo vas. Dobro mi došli. Ovako, pozdravljam puno vas i vašu ekipu u studiju. Vi ste se lijepo danas naslušali naših, a ne mogu tako ružnu riječ upotrijebiti, ali uglavnom, eto, mora se čut. Mislim, emisija je pogođena. Ja ću samo reći jednu stvar. Danas je osoba koja je najteže u Hrvatskoj upravo naša predsjednica. Jer trebalo je progutati tu kneglu, ovo je trebalo pokrenuti zbog ljudi u Bosni i Hercegovini, zbog Hrvata u Srbiji. Trebalo je pokrenuti mrtve točke, neke pregovore. Mi ne možemo sad objaviti cijelom svijetu rat zato što smo mi nezadovoljni ovim ili onim. Mnogi ljudi nakon rata moraju surađivati, niko ih ne pita. A Udovice i gospodin Sačić, evo recimo, ja bih samo pitala zašto nismo došli na prosvjed kad se skidala ploča u Jasenovcu, Hosovcima, tamo na toj ploči ništa nije bilo ružno, ali je ploča koju je neko se sjetio da možda podsjeća na ovog ili na onog. Hrvati zaslužuju predsjednika kao što je predsjednik Mesić i predsjednik Josipović koji su u Izrael išli i po cijelom svijetu govorili kako su mi ustaše. Ovako, ja sam stvarno govorila, sad ne mogu puno, ako mi ako naša ministrica vanjskih poslova, samo što nije rekla tajte molim vas kad je ono one budalaštine izgovorio Vulin i koje kaki, naš vrh, mislim, gospodin Jandroković kaže morali bi paziti što govore, pa njima se treba odgovoriti malo oštrijom retorikom. To je pod broj jedan. Razgovarat se mora. Predsjednica je to napravila, udruge nestalih roditelja nestalih i ubijanih branitelja, oni nisu protiv ovoga susreta, oni žele da se nešto pokrene, ti ljudi su očajni. Ja sam, nekako mene duša boli za njima, ja ne želim samo misliti o sebi, o svojoj, kako bi rekla, muci koju ja imam u sebi, ona je moja, ali želim da drugima ljudima nešto se malo pomakne u životu. A mi smo zaslužili da nam zemlju vode most i živi zid, to sam već jednom rekla, nako u polu, nije to šala, to je više ma ne znam šta bi rekla u stvari, ali mi smo ti koji to zaslužujemo. Pokazali smo se kad smo došli generalu Praljku na komemoraciju, regulacija prometa, čak se i onaj Pilsel, novinar isprdavao, kaže nije trebala nikakva regulacija, nije uopće puno ljudi bilo, nije se ni znalo što se događa. Zna se ko je Slobodan Praljak, zna se ko je ova petorica zapravo u Hagu, pa mi, nas nije briga. Pa ja da se gospodin Sačić i da su Udovice organizirale prosvjed za onu ploču, pa ja bi došla sa bilo kojeg kraja svijeta, ja uvijek idem. Ja se sjetim svog brata koji je osnivao HDZ i koji je pokretao stvaranje ove nove države. I znam, išla sam da upoznam te ljude s kojima je on bio upoznat. Nije mi dozvolio zbog moje sigurnosti. I sada ja mislim samo kako je meni najbolje da ja imam sva prava, da imam veliku mirovinu. Šta mene briga za neke nestale? Šta mene briga za ljude u Bosni koji nemaju svoja prava, koji nemaju svog predstavnika? Njima biraju Bošnjaci. Mora se mi pomoći tim ljudima. A moramo i tu ekonomiju pokrenuti. Ovo što sam se ja danas naslušala, Danja, vjerujte mi,
da mi je zlo i meni je sad više zlo i to za predsjednicu da izdaje. Pa mi nismo nikad imali hrvatsku predsjednicu, predsjednika do sada, mi nikada nismo imali. Ja sam nju upoznala prije 10 godina u Umagu na predizbornom skupu, tad nije bila ni pomoćnica tajnika NATO-a, tad nije bila ni u Washingtonu, tad nije bila, ali sam tu osobu osobno upoznala i znam o kome govorim. Mislim koja je to jedna domoljubna osoba i njoj danas nije lako. I bravo, bravo udovice, bravo Sačiću, sram vas bilo. Evo, sram vas bilo, ja sam braniteljica. Ja sam hrvatska braniteljica. U 5. mjesecu 1991. sam se uključila aktivno. I ne sramim se ničega. Dala sam sve o sebe koliko sam mogla i za djecu i za nestale i vukla ljude i pomagala, mislim, iz duše, iz srca. Koga sam ja sve izgubila, to je moja bol. Ja je nosim. Ne mogu ja sada za to likovat nad bilo čim. Pa šta da radimo sa tom Vučiću? Pa meni bi bilo drago da to prođe sve u najboljem redu kulturi. Jeste vidjeli Vulina danas? Sam se pravi lud. Kao da nije neki dan izjavio ne gluposti. Njihova premijerka. A naši kao da su pali s Marsa. Pa ite molim se, evo ministrica vanjskih poslova kao da izašla, izvadila salenjake iz pećnice i kaže, ju Bože mi oprosti šta ovaj govori. Mislim, taka je njena reakcija bila. Ja se ispričavam. Jadranka moja, hvala vam. Hvala vam lijepa, Jadranka. Svako dobro. Milan je ponovno s nama, čini mi se, ako sam u pravu. Jeste, Tatjana, u pravu ste. Slušam vas, Milane. Mislim da je Jadranka sad nabrojila svašta što ide i ne ide. Ja ću se uvijek pokloniti udovicama Domovinskog rata, a i generalu Sačiću. Nego sam mislio samo spomenut, javio se čovjek koji je uspoređivo Njemačku i Francusku. Niti je Njemačka imala ambicije uzeti francuski teritorij, niti je Francuska imala ambicije uzeti njemački teritorij. A tu je bio i Marshallov plan koji su vodili Amerikanci, znači nisu bili Njemci ti koji su vodili te razgovor, nego Amerikanci. Prema tome treba se znati kad se o policiji govori o čem se priča. Nego mene bi zanimala jedna stvar. Kao što vidite, da je Vučić bio spreman na ovaj posjet, dok naša vlada i naša predsjednica su to dočekali nespremno. I mogu ga nazvati gospodinom Vučićem, on je fino donio popise iz Dvora na Uni. Nije on donio niti nešto, popise nekako iz Škabrnje, niti iz Vojnića, niti iz Vukovara, niti iz Osijeka. Na kraju kraja nije donio nikakve podatke niti o djeci koja su pobijena u Slavonskom Brodu. Ne, on je donio podatke knjige rođenih i vjenčanih u Dvoru na Uni. E sada, mene zanima zašto ga neko nije pitao da ti ljudi sa Dvora na Uni koji su tamo u popisu tome. Je li je možda Vučić dostavio popis hrvatskih traktora s kojima su oni pobjegli i stvari koje su povadili iz hrvatskih kuća i natovarili na te traktore i s tim bježali prema Banja Luci. Da je taj popis napravio, a ne, on se brine samo kako ćemo mi, kako će on nama vratiti sve te Srbe sa Dvora na Uni i sada me poslao podatke pa će nam ih onda lijepo poslati u paketu natrag. Pa tako da se stvori opet Srpska Krajina i nije Vučić govorio da Srbija održava vladu u izbjeglištu od Srpske Krajine u Srbiji. Da imaju kompletnu vladu Srpske Krajine u Srbiji, on o tome nije pričao. A to bi naša predsjednica, ako ja to znam, to bi trebala znati naša predsjednica. A ona ga nije pitala da di su te informacije sa koliko hrvatskih traktora su oni otišli iz Hrvatske. Samo toliko da ljudi vide, a nek se ljudi samo sjete što je gospođa predsjednica govorila na dan Oluje na Kninskoj tvrđavi. Tih riječi njezinih je mene strah. Što je ona rekla na tvrđavi u Kninu na dan Oluje. Prema tome ljudi trebate malo pamtiti ono što se priča i povezivati jedno sa drugim. Toliko tome, ja vas sve skupaj još jedan put lijepo pozdravljam. Hvala, pogotovo cijelu vinkovačku obitelj i članove koji se nisu baš tako često javljali. Pa Mirko, lijepi pozdrav. I Teja, lijepi pozdrav.
a za druge ću mu naknadno, sa drugima sam se čuo. Da, evo, uistinu neki glasovi nam nedostaju u eteru, pa bilo bi lijepo, evo, bez obzira koliko svakog dana imamo novih gledatelja, dobro je ih čuti i evo nas stare, ajde nazvat ćemo to tako. No, danas ćemo se vratiti temi u ovim trenucima, kako komentirate posjet Vučića u Hrvatskoj i sve vezano uz to, jednostavno sve ono što smo vas htjeli pitati nestane na ekran, pa smo to onda ovako pojednostavili. Tko je sada s nama u programu? Halo. Halo. Dobro veče. O, dobran večer i dobro mi došli, Vrlika moja draga, pa gdje ste nam? Slušam vas. Pa čujte, nisam moga da se ne javim. Moja predsjednica kaže da su neke periferne skupine u Zagrebu izražavale svoje mišljenje. To boli do neba. To su žene koje su dale muževe. To su ratni invalidi koji su dali zdravlje. A o Vučiću nema šta pričati. Znaju li se oni postaviti kao pobjednici? Ne znaju. Što sam danas doživio, ne mogu doći sebi. Danas sam doživio bol Zvonka Bušića. Kad je nakon toliko godina robije došao u voljenu Hrvatsku i koja ga je ubila, što drugo mogu reći? Ma znaju li oni za tisuće naših ubijenih branitelja koji su se ubili? Šta oni rade? Gdje su oni bili? Što su oni radili kad smo mi stvarali Hrvatsku? Kad su sinovi hrvatski bojovnici i ratnici iznijeli svoje živote za Hrvatsku, oni nisu dostojni da nas vode. Ma ja nemam ništa protiv tih sretnika s onu stranu tamo. Oni su beznačajni. Ali ovo što nam oni rade, što nas ponižaju, da on dođe u moj Zagreb i da mi dođe umjesto da se pokloni, pa da ga prihvatimo. On nam drži lekciju. Kome? Ne, gospodine Vučiću, hrvatskom ratniku ti ne možeš držati lekciju. I sad, draga Tatjana, ako mogu na kraju ove emisije, nisam se dugo javlja. Niste, bome dugo. Da unesem jedan zrak humora. Ma, molim vas. Molim te, dopusti mi. Pa je ovako, kad se nađu dvije lezbejke... Pa mislim... Ante moj, svako dobro vam želim. Morat ću vam poraditi malo evo, na tim nekim stvarima kako bi oslušali ovaj zabavni dio do kraja, ali dobro, to ćemo onda ostaviti za neko drugo javljanje. Gledatelju ćemo se pridružiti sada, ali u svakom slučaju zahvaljujem na ovom vašem javljanju i pozdrav u Vrliku. Slušam sada, gdje smo u ovim trenucima? Halo? Halo? Halo, dobran večer, dobrodošli. Dobro večer, gospođo Tatjana, Marko Hervojić po telefonu. Svako dobro, Marko, slušamo vas, dobrodošli. Evo, ja bih samo pozdravio ovaj posjet gospodina Vučića i jako sam ponosan na našu predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović. Ja mislim da ona napravila dobar potez. Jer, gospođo Tatjana, mnogi ljudi u Hrvatskoj, mi smo željeli državu, a ljudi ne znaju šta je država. Ne znam, da li vi znate definiciju države? Slušaj. Kaže da je država autonomna vanjska sila koja vlada ljudima. Ili još bolje rečeno, ustaje ljudska praksa gdje jedna klasa vlada drugom klasom. Ili još bolje rečeno, ostvarna, utvrđena i posebna tvorba ili zajednica ostvarna od svojih odanih podanika. Ja bih za ove naše branitelje, bio sam sam branitelj, ne znam koja je bio Krešelj Markić, ali sam s njim bio jako dobar prijatelj za vrijeme rata. Ali on je jednom prilikom u razgovoru meni rekao, kaže, Marko, vojnici su uvijek bili i ostali igračke u rukama dječaka i vladara. Možda je malo to tužno, ali vjerujte mi, to je istinito. Eto, ništa, plaće mi se za njih, hvala vam.
Otkud mi se javljate? Iz Vinkovaca. Iz Vinkovaca je poziv. Svako dobro vam želim. I ja vama. Hvala vam najljepša na vašem javljanju. Da, vrati ovo u neke dane. Hvala vam na tome. Sljedeći gledatelj je na 064-530-200. Provjeravam vrijeme. Imamo još kako bismo komentirali ovu našu današnju temu. Slušam. Jeste mi ovdje? Aha, moramo se strpiti još koji trenutak i bit ćemo u kontaktu s našim gledateljem. Imamo dovoljno vremena, prema tome za komentare uvijek ste dobrodošli, to i sami znate. Za temu evo, koju nismo odabrali, koja nam se nametnula sama. Slušamo vas. Dobro večer. Halo, čujemo se, tu ste mi. Dobro večer, pozdrav iz Zagreba. Lijepi vam pozdrav, šaljem. Evo, dobro sam, dobro, hvala Bogu. Jeste, u programu ste mi. Evo ovako, sam malo, evo ga, baš prigod za ovo večer. Rukama držim jednu knjigu koju mi osobno poklonio pukovnik Ivica Panđa Orkan, koji je događaj vremena u Krajini, a to se nakad se zove Agencija za traživanje dokumentacije ratne sukove, ovdje glavni urednik. Knjiga ima 438 stranica, zove se Krajina kroz dokumente. Bilo bi dobro da je naša predsjednica ovu knjigu poklonila gospodinu Vučiću, ali nije. Dalje neću ništa komentirati, a ja ću vam samo i te knjige pročitati ovako na straži domovine ako može. Slušam vas. Ovako. Odavno mi mrtve skute zima grije, nikad više neću biti kao prije. Bio sam više tuđi nego svoj, skrivao slijepi, varavi nespokoj. Bez gorčine u košnicama htjenja, svjestan da sve prolazi, da se mijenja. Bez kazne kajanja u sjeni hladovine, njemo zvono na straži domovine. I to je sve što mi je još ostalo. Za mene sve, za druge pomalo. Evo ga, ovu knjigu je treba naša gospođa predsjednica pokloniti gospodinu Vučiću, gdje piše sve od početka do kraja i gdje je gospodin pukovnik sudionik svega toga, originalni dokumenti koji je bio na, koji je dobio više odličje od predsjednika Tuđmana, našeg prvog predsjednika. Još je sada, hvala Bogu, živ. Eto, samo ću sad o tome toliko reći i hvala lijepa i doviđenja. Hvala vama. Hvala vama na ovom vašem javljanju na 064-530-200. Sljedeći komentar je ispred nas. Nadam se da smo u programu. Čujemo li se? Halo? Dobro, strpit ćemo se mi još koji trenutak, ali imamo i dovoljno vremena. Ajde, nekih 5-6 do 7 minuta, sigurna sam kako smo još zajedno, to je dovoljno za nekoliko vaših komentara. Želimo vas čuti, želimo čuti zapravo vašu reakciju na ovaj današnji događaj, na ovaj susret. Imali smo priliku, evo, čuti vas već od 17 sati. Koje su vaše reakcije? Poslušajmo sljedeću. Halo? Jeste mi ovdje? Dobro večer. Dobro vam večer. Slušam vas. Halo. A još neko je tu. Vi ste mi sad na vezi, slobodno razgovarajte. I malo utišite vaš televizor. Onda će biti dobro. Ovako, moj hrvatski narode, ovdje mator i djeda od Našica. Pozdrav u Našice. Samo malo da stišam. Može. Ja bi ovako rekao, pročitajte Bibliju pa ćete mnogo toga shvatiti. Ja se poistovjećujem sa izraelskim narodom jer se odrekli osnovnih vjerskih načela, pa onda snašamo posljedice našeg ponašanja. Poslije smrti Tuđmana pročitao sam izreke naših vidovnjaka, između ostalih jedna vidovnjakinja je prorokovala da će Hrvatska krenuti na bolje kad dođe na mjesto predsjednik žena.
Ja se nadam da je taj dan došao i želim joj puno uspjeha za dom spremni i laku noć. Laka noć i vama. Na 064 530 200 trenutno nemamo nikog na telefonskoj vezi, a vremena još ima taman za evo pokoj komentar, pa iskoristite to. Zaista nema sada čekanja. Nećemo se sad upuštati, to ćemo ostaviti za sutra. Možda je stvarno dobro, jedan od naših gledatelja je rekao, možda je najbolje ovo sve skupa prespavati, pa ćemo sutra možda biti mrvicu mudri, čisto sumnjam, ali ajmo pokušati. Sutra ćemo, sigurno sam, dotaknuti se naravno ove iste teme, možda u nekom drugom obliku, ali da pače, svi ste dobro došli. Ajmo, nećemo sad gubiti vrijeme, već nam je tu gledatelj, pa poslušajmo. Halo? Halo, dobar vam večer. Jeste mi tu? Jeste. Halo? Halo, dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer. Ko je s nama? Zovem iz Sotina, ovdje kod Vukovara. Lijepi pozdrav u Sotin, slušam vas. Recite mi, htio sam nešto zamoliti, nije vezano za ovu temu, ali je teško dobiti vas, pa sam čekao kraj emisije. Slušam. Slažem se sa svakom vašom temom i uvijek ima neki, svako ima nešto kazati, tako da je to sve u redu. Ali htio sam zamoliti jednu stvar za jednog čovjeka kojega su svi zaboravili. Ja sam prošle godine zvao, kad je Krešo vodio vašu emisiju, da se napravi jedna emisija o njemu, Tomislavu Merčepu, koji je sada izgubio proces i navodno nema pravo na ponovno suđenje, to sigurno znate i vi. Pa bih evo molio, ako je moguće, da se jedna emisija napravi za tog čovjeka, barem da vidimo šta ljudi razmišljaju i kako razmišljaju o njemu. Ipak je on svoj život dao na raspolaganje za ovu našu domovinu i na kraju ovako jadom prošao, znamo i svi kako je prošao. Evo, primljeno na znanje, hvala vam lijepa. Čućemo se, evo, ovdje sam čak i vaš telefon opisala, hvala vam najljepša. Čujemo se, idemo mi odmah sljedećem gledatelju koji je još s nama, pa ćemo iskoristiti još minuticu ili dvije. Pozdrav u Sotin prije svega. A gdje smo sad? Jesmo u Zagrebu? Nijesmo, Tatjana, tu smo, da, jesmo. Lijepi vam pozdrav, šaljem, dobro mi došli. Ja vama puno pozdrava svima. Slušam. Tatjana, u par riječi samo. Slušam. Klanjam se vam do poda, vi ste bila branitelj sa puškom u ruci i držala ste svoje dostojanstvo i postala ste heroj ove hrvatske države. I ja vam se za tome čestitam. Tako se i klanjam svojoj predsjednici što je imala hrabrost iz političke strane. Ovo napraviti nije lako to i to treba izdržati i to je jedna vrsta borbe za ovu našu lijepu Hrvatsku. Eto, puno pozdrav vama svima i vama posebno, Tatjana, pozdrav do poda. Laku noć. Hvala vam najljepša na javljanju. Zahvaljujem na komentaru na 064 530 200. I evo signal iz režije, kažu kako više vremena nemamo. Hvala vam lijepa, dragi moji, velika moja obitelji, na današnjem javljanju, na današnjim komentarima. I hvala vam za svu hrabrost kada izgovarate svoje razmišljenje ovako naglas. A treba nam to i nećemo oči zatvarati ni pred kim i svaku ćemo temu staviti pred vas. Ostanite i dalje uz naš program, a vi i ja sutra smo ponovno zajedno u 17. Do tada, ajmo prespavati ovu večer.